Dobar dan svima, inspektor Nikola ovdje, danas na pregledu, imamo predivan model Audi A4, 2.0 TDI, 150 konja, u kombinaciji sa ručnim mjenjačem, S-Line paket opreme izvana, možemo izdvojiti prednja LED svjetla, aluminijski set felgi sa novim univerzalnim cjelogodišnjim gumama, tonirana stakla, stražnja LED svjetla sa dinamičkim žmigavcima, to je stražnje parking sa izgledom. Auto posjeduje samo manja oštećenja od gradske vožnje, te na prednjoj haubi od kamenčića, od bržih vožnja, otvorenim cestama i sl. Sve ostalo je uredno, premjerili smo ga i uređajem za mjerenje debljine laka. Sad ću prikazati unutrašnjost. Unutrašnjost većinom u urednom stanju. S obzirom na kilometražu, očekivani tragovi korištenja, sitni nešto na vratima, te na vozačevom sjedalu. Prednja sjedala podesiva po visini, srešenja sam za ruku, trokljaki kožni volan, multifunkcionalni, tempomat naravno, automatska svjetla, GPS navigacija, trozonski klima uređaj. Kao što se vidi, ostatak je sve uredan. Sad ćemo ga upaliti. Vozilo smo pregledali uređajem za dijagnostiku, te nije bilo nikakvih problema koje vrijedi napomenuti ili da je potrebno rješavati. Vrlo uredno radi u leru, te se vozi jako lijepo. Sad ćemo pokazati kamenčiće u štacima koje smo planirali. Već imam sam uvijek. Vozilo je danas dostupno na mjesto platformu, to dolazi iz naše 6000.